Dragi gledatelji Libertas televizije, mir vama. Želim vas pozdraviti u ovo nedjeljno jutro na četvrtu korizmenu nedjelju. Poslušajmo ponajprije riječi iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus Nikodemu: I kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako ima biti podignut Sin čovječi, da svaki koji vjeruje u njemu ima život vječni. Uistinu, Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga Sina jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Ta Bog nije poslao Sina na svijet da sudi svijetu, nego da se svijet spasi po njemu. Tko vjeruje u njega ne osuđuje se, a tko ne vjeruje već je osuđen što nije vjerovao u ime jedinorođenoga Sina Božjega. A ovo je taj sud. Svjetlost je došla na svijet, ali ljudi su više ljubili tamu nego svjetlost, jer djela im bijahu zla. Uistinu, tko god čini zlo, mrzi svjetlost i ne dolazi k svjetlosti, da se ne razotkriju djela njegova. A tko čini istinu, dolazi k svjetlosti i nek bude bjelodano da su djela njegova u Bogu učinjena. Riječ Gospodnja. Dragi prijatelji, dragi gledatelji, želim vas pozdraviti još jedan put u ovu četvrtu korizmenu nedjelju koja se zove nedjelja letare. Prevedeno, to bi značilo nedjelja radosti ili letare veseli se. Korizmeno vrijeme i radost. Pa ne znam ide li to skupa. Možda ćemo ostati zbunjeni. Jedne noći netko je pokucao na vrata kuće u Jeruzalemu u kojoj se Isus uselio kad je kao hodočasnik došao na slavlje. Pred vratima je stajao jedan gradski vijećnik imenom Nikodem. Zbog straha od kolega nije se usudio doći po danu i javno razgovarati sa nekim spornim čovjekom iz Nazareta. Tako je tajno došao po noći. Razgovor je potrajao dugo i učinio je zaokret u životu tog Nikodema. Što mu je Isus rekao te noći, bilo je tajanstveno, usrećujuće i zastrašujuće ujedno. Isus je govorio o jednoj neopisivoj ljubavi Božjoj prema ljudima, ali je također govorio i o patnji, govorio je o smrti, govorio je i o križu. Bog je tako ljubio svijet, taj svijet sa njegovim ljepotama, ali i sa patnjama koje kao da ne prestaju. Bog ne ide za tim da osudi svijet, nego da ga spasi. Mnogi misle da bi religija bila prije svega osuda i proklinjanje svijeta, ali ova naša vjera to nije. Isus pokazuje noćnom gostu Nikodemu nešto sasvim drugo. Sluti li Nikodem da je on Bogu beskrajno dragocijen, da je on njemu toliko vrijedan, da je Bog za njega dao svoje najdragocijenije, svoga vlastitoga Sina. Isus podsjeća Nikodema na jedan stari izvještaj iz ranog doba židovskog naroda. Tada, kad su oni bili na putu u pustinji, nakon izlaska iz Egipta, mnogi su bili obeshrabreni. Bunili su se, bili su u strahu, bunili su se protiv Mojsija. Zmije otrovnice su ih ujedale. Mojsije je dao napraviti jednu motku, jedan štap koji je pričvrstio nekako, na koju je pričvrstio jednu metalnu zmiju i tko je pogledao bio je izliječen od zmijskog ugriza. Tako će biti sada, kaže Isus noćnom gostu Nikodemu. On koji će spasiti mnoge bit će podignut na jednom drvu, pričvršćen za njega. Bit će pričvršćen, prikovan na jedno drvo, drvo križa. I kogod ga pogleda, bit će spašen.
ljubav Božja prema svijetu i križ. Kako to može ići skupa? Ljubav i križ. U ovom svijetu mi nismo pošteđeni od patnje. Svijet nije raj, dragi gledatelji, dragi vjernici, ali nije niti svijet bez nade. U njemu, u ovom svijetu, ima dosta tame. Zlo kao da potamnjuje svijet. Što je sve ovo što se događa u svijetu od ratova, od različitih kriza, što je to nego nekako posljedica malih i velikih grešnosti ili grijeha, malih i velikih vladanja neprimjerenih situacija? Zar to nije posljedica pohlepe, oholosti? Zar to nije sve ono što je suprotno onome što bismo trebali biti? Mi ljudi zaboravljamo da sjedimo u istoj lađi, u istoj lađici. Što nam je rekao Isus? Pa svi smo mi braća i sestre, ali to smo zaboravili zbog svoje oholosti. Zaboravili smo živjeti poštenje i pravednost. Zaboravili smo živjeti istinu. A tko čini istinu, dolazi k svjetlosti. Puno toga što nas sada u ovom vremenu poteškoća pogađa, ima posla s time da istina dođe na svjetlost. To je bolno. Istina kao da joj ne daju da proviri. Istina nad našim pogreškama, nad pogreškama drugih koje i nas pogađaju, ali istina da Bog ljubi ovaj svijet sa svim njegovim pogreškama, i nas, i mene, i svakoga, svakog pojedinca s mojim pogreškama. I to je razlog za radost na nedjelju Letare, na ovu današnju nedjelju. Kako križi radost! Pa radujem se jer znam da me Bog usprkos svih mojih pogrešaka ljubi, usprkos svih mojih grijeha ljubi. Pa zar kiša ne pada i pravednicima i nepravednicima? Zar sunce ne sjaji i pravednima i nepravednima? Ali mi često puta u svojim slabostima poželimo osuditi druge, uništiti druge, kao da ne postoje, jer gledamo sebe. Zaboravljamo da smo na istoj lađi koja se zove zemlja, da putujemo, da smo braća i sestre. Ali možemo, evo mi koji smo evo pred ekranima, možemo danas na ovu četvrtu nedjelju, korizmenu nedjelju, zastat. Preispitat sebe u odnosu prema drugima. I pokušat spoznat da, bez obzira što pod krovom pod kojim živim ima onih koji čine pogreške, ali moram spoznat da Bog i njih i mene jednako ljubi i da ih ja nemam pravo osuđivat, jer i sam činim možda još veće pogreške nego li oni sami. I zato zastani ti, vjerniče, ti, putniče koji putuješ ovim svijetom, zastani danas i raduj se jer i tebe i onog do tebe Bog jednako ljubi i oprašta. Ali usudi se u toj patnji pogledat u križ, jer onaj tko se zagleda u križ, ugledat će nevinoga na križu koji umrije zbog mene i mojih grijeha i mojih slabosti. Zašto umrije? Zato jer me ljubi. I to mi vraća nadu i zbog toga sam sretan i radostan. To me može učiniti sretnim, jer Bog se žrtvuje za mene iz ljubavi. Dao Bog da danas upravo to spoznam, jer ću onda sigurno postati bolji čovjek. Amen. S vama je bio don Marinko Šljivić, župnik župe Svete obitelji iz Nove Mokošice.